Volimo te Isuse, pa evo podsjetit ćemo se na jučer rečeno, pa ćemo preći na jednu isto krasnu objavu i dalje je to knjižica broj 35, s njom je sve počelo. Kad je počelo, ja sam počeo zbog knjižice broj 35, pogrešno. Kad sam ja počeo, ja sam počeo u okviru knjižice broj 35, iz poticaja nagonjenja srca, da ono što sam ja primio dan drugima, za koje vidim da su oskudici, da propadaju, kroz okvir knjižice broj 35. I ovo je iz knjižice broj 35. Ona je za sve nas. Ona je rad u vinogradu Gospodnjem u posljednjim danima broj 1. Poziv u srcu pod naslov i nesebično razdjeljivanje Božje riječi. Ova misija je nesebično razdjeljivanje Božje riječi svima koji su potrebe za tom riječi, a pismo ih naziva gladnima, žednima, osušenima ih naziva objava. U mom selu osuše, znači, recimo meni kažu ovi svi sa trbusima, da sam se osuši. To znači smršavio, osušenima, to znači usukanima, to znači kosti, koža, duhovno. Oni su u tamnici, njima treba oslobođenje. Oni su, sve to naziv za istu vrstu ljudi uz nijance, oni su neodjeveni, goli. I Krist očekuje da ga podsjetiš, podsjetiš takve ljude, inače će te pitati u onaj dan zašto njemu nisi donio, zašto njega nisi posjetio, zašto njega nisi primio, zašto njega nisi ogrnuo, zašto njega nisi napojio i nahranio. Poredba o kozama i ovcama, točnije ovcama i kozama, u onaj dan kad će odvojiti pravedne od nepravednih, ovce od koza, kad dođe u slavi svog oca sa svim anđelima nebeskim, sudi sve narode. Matej 25, stihovi 31 do 46. Dakle, samo bi dijelove te objave od juče da vidimo da ljudi koji ne mare za ove oko, to smo govorili i drugog ovog predavanja u ovoj seriji, da oni u stvari nemaju ljubavi, da su sebične. E sad se svaki od vas treba preispitati. I to nije zdravo stanje, to nešto govori o tebi. I ti s time umireš, ideš tamo i to dolazi na sud. I mi se tu trebamo ozbiljiti. A On nam govori i obećaje da nema izgovora, jer tko stavi duhovni rad na prvo mjesto, On će mu organizirati da sve klizi u zemaljskome i još će kapat blagoslovi tako da će ima sve što mu treba. To je čuveni Matej 6.33, već znate za Matej 6.33, osim da ga ja nisam napisao, da je on temelj mog života i ove misije. I Matej 6.33 nije izborni predmet, nego je to put. To je to. I knjižica broj 68 je posvećena tome i seminar s tim nazivom 14 dana i sad promocija novog izdanja knjižice broj 68 što su Isusove riječi 1 naziva Tražite kraljestvo Božje po Mateju 6.33 i njegovu pravednost i sve ostale stvari potrebne za život će vam se nadodat kao čista milost. Stoga izgovora nema. Kad ti meni kažeš ja nemam vremena za radit jer moram radit da bi dobio stvari, ti si prijatelju moj obmanut ili si lažac, ili si opak, ili sve skupa. To ne postoji u Božjem planu. Vi se morate osvijestiti za to, jer duše propadaju. Njemu trebaju glasnici, njemu trebaju svjedoci, njemu trebaju marljivi radnici. Dakle, objava 4.7.4.2 od juče, samo nećemo sve pročitati, jer smo juče čitali, htio bi se nadovezati na to, jer mi se čini jako bitno. Htio bi danas ukazati, ponovo naglasiti da ljudi koji ovo zanemaruju, u stvari zanemaruju zbog sebične ljubavi. To je sebična ljubav. Nema drugog naziva za to, to je sebična ljubav. I ta ljubav na naplate nema dobre rezultate. Dakle, radite, objava 4.7.4.2, podsjetnik za marljiv rad za kraljevstvo Božje. Radite marljivo. To znači vrijedno, neumorno, što kasnije kaže. Radite marljivo za mene i moje kraljestvo i sad svaki od vas ovo treba uzest osobno i pogledat svoje okruženje. Nemoj gledat cijelu Hrvatsku, gledaj najprije svoje okruženje pa budi vrijedan s malo pa će ti dat puno. Tako to ide. Nemoj sad ti gledat puno pa nećeš nikad doći do malo. Nego gledaj malo pa ćeš ako si vrijedan doći do puno. Nije li tako?
To je zakon, ko je vrijedan s malo, bit će mu dano puno, a tko nije vrijedan s malo, ko će mu dat puno? Mislim, ja ti ništa ne bi dao. Hvala ti se, ako neko ne može tovara prevesti preko ceste, do štale, ko će mu da Porschea da dovede u drugi grad? Nije li tako? Dakle, radite marljivo za mene i moje kraljevstvo, to jest pokušajte. To ne znači da ćeš uspjeti. Ima objava u ovoj knjižnici koje govore nemojte da vas obeshrabre neuspjes. Da sam se ja osvrta na ne, na ne, na ne, na ovo, na ono, pa ja ne bi nikad ništa napravio. To jest, pokušajte obavijestiti vaša bližnja ljudska bića. Bližnji, znaš što su bližnji, to oni koji su ti blizu. Pokušajte obavijestiti vaša bližnja ljudska bića o mojoj aktivnosti sa vama i u vama. Pokušajte ih obavijestiti o istine, pazi, i skrenuti njihovu pažnju na kraj i znakove vremena. Točno ti kaže što bi trebalo. Ako ne znaš izgovoriti, pročitaj. Neka zna što ti je u srcu. Nema izgovora, jer znaš čitati. Ako ne znaš, uzmi sa sobom nekog tko zna, pa reci čekaj, moj prijatelj će ti pročitati. Nek ti on pročita, ovo ja mislim, ali imam tremu i srce mi kuca u grlo i na rubu sam srčanog i moždanog udara, ali on će ti pročitati. I kad on pročita, ja se slažem s njime. Znate, oni kad dođu dok se u kafiću, pa ti donesu depešu da je gluh i da je njem. A on bavi, želi doći do love, pa ti napiše, pa mu daj, evo. Ja imam tremu i blokiram mi jezik, ali ovo mislim. I dajmo. Pa je to znaš napravi. Dakle, nema izgovora. Evo ga, ovo je bitno. Zainteresirajte se za stanje duše vaših bližnjih ljudskih bića i objasnite im kako su isprazna i nebitna i nerealna svjetovna dobra. Kako ljudi samo čeznu za bezvrijednom robom i skoro ništa ne daju njihovim dušama, budući da oni ne znaju za njihov zemaljski zadatak. Dakle, ovo znanje ili svjetlo čiste istine prije svega i jedinstveno u svijetu i na našem govornom području, crkve to ne znaju, donositi znanje ili saznanje o svrsi zemaljskog života, o razlogu za zemaljski život, o razlogu materijalnog stvaranja, o svrsi života i kako se ostvaruje, o nužnosti žrtve na križu. Ti nemaš pravo šutiti o tome. Koji su tvoji izgovori? Napišim ih na papir i pošaljem ih mailom da raspravimo. Ja ću ti pokazati da nijedan nije valjan. Slušaju, recite svima koje vam pošaljem putem. Dakle, nema izgovora. Dakle, ne, hvala ti Isuse, one neke posebne koji su jako zainteresirani, nego bilo tko u bilo koje prilici. Recite svima koje vam pošaljem putem, jer vi ste bili podučeni o istini od strane mene i stoga ste sposobni raditi kao predstavnici istine, to smo mi, među vašim bližnjim ljudskim bićima. To smo jučer govorili, znači okvir života kojeg nam je on dao i okvir u kojeg se mi moramo staviti. Nema izgovora. Mi ćeš sve dok ne uđeš. O, volimo te Isuse. I hvala ti Isuse. Kaže, preskočit ćemo dio, govori o tome kako je to profitabilan zadatak. Trenutno, to smo jučer govorili, da je to profitabilno za tebe u vremenu vječnosti. To su svi blagoslovi idu na to. Znaš ono, kaže on u ponovljenom zakonu 28 stihovi 47 i 48, to smo spominjali sad i na seminaru u nedjelju, dakle četvrtog predavanja, to je čuveni stihov, jer nisi htio. Ne, nisi mogao služiti gospodaru Bogu svome u svem obilju. Ne u financijskom, u svem obilju. E onda će služiti neprijateljima tvojim, za koje će gospodar dopustiti da te svladaju, da te poraze, i to u žeđi, gladi, golotinji i oskudici svake vrste. Ko je kriv za to? Jer nisi htio služiti gospodaru Bogu svome. Thank you.
kaže on dalje, ne postanite ravnodušni u vašem radu za mene i moje kraljevstvo, a koji bi to bio rad? Činite sve što treba za razdjeljivanje istine koju ste primili od mene. Gdje? U svom okruženju. U svom okruženju. Ne postanite ravnodušni u vašem radu za mene i moje kraljevstvo, nego znajte kako osušene i gladne duše svugdje iščekuju prehranu koju im vi trebate dati sa mojim darom odosko. I prisjećajući ih se, vi ćete prakticirati ljubav spram bližnjega. To je ljubav. Dobro, što je onda ako ih se ne prisjećamo? Pa to je ne ljubav. Sve samo da bi ja u mom okruženju ima sve što meni treba, da bi meni bilo ugodno i mojima, da bi ja sebe namirio. To nije ono što Isus očekuje od nas. Dobro. Kaže, i prisjećajući ih se, vi ćete prakticirati ljubav spram bližnjega, jer njihove duše potrebuju izdržavanje s nebesa. Treba im ovaj kruh nebeski. Oni trebaju hranu i piće da bi sebe osnažili za njihov put uspona. Radite neumorno. Prvo kaže marljivo. Neumorno, jer vrijeme je kratko i zahtjeva marljiv rad za mene u mom vinogradu. Duše trpe nevolju. One su pregladnjele. Zašto? Budući se previše pažnje obraća na potrebe tijela. To je svijet. To znači svijet, a to je 90% vjernik, koji će svi otpast kad dođe Antikrist. Biće veliki otpad od vjere. Zašto? Jer nisu prihvatili ljubav prema istini, nego prema laži. I zato im je dao djelotvornu zabludu i onda će propast. Vjernici, zato se zove otpad od vjere. Neće od vjere otpast nevjernici, nego vjernici. Kad kaže veliki, to znači svi skoro. Zašto? Pa ovi ovako više ljube tijelo, svijet, komfor, sve svoje, moje, moje, sve. I onda ako ostane da me drugi vide nešto možda za Krista. Ali to ti dolazi na naplatu ta ljubav. Dolazi dan, zato dan suda, prva dva dana, posebice posvećeno ljudima u programu. Dolazi dan kad nema skrivanja, sve se vidi. I nećeš dobiti milimetra ili deke više na vagi od ono koliko si ljubavi ima prema drugima. A onda sagledaj svoju ljubav, kako si si uredio život. Kako si si uredio život? Kome služiš? I zašto su duše izgladnjele? Jer se previše pažnje obraća na potrebe tijela i tako su potrebe duše zaboravljene. Prema tome ili sukladno tome ili zbog toga, pomognite tim dušama. Skrenite pažnju ljudi na potrebe njihovih, na stanje njihovih duša, na iznenadan kraj i njihovu sudbinu nakon smrti. Skreni pažnju. Što to znači? Vi pričate, njemu je pažnja na nečemu drugome, a ti mu skreneš pažnju. Znaš, ono jeste ikad pisali, ja sam znao pisati onu pisaču mašinu. Pišeš, pa ode vama, pa je vratiš on. Pa vratiš ovam. On, ti mu govoriš, on skrene vam. Ne, onda ga vratiš ovam. I onda, ako neće, doviđenja. Svo prokletstvo koje slijedi na tvoj račun, prijatelju. Ja sam ti rekao, a neću gubit vrijeme s tobom. Ljude treba pogoditi u facu, inače te ne čuju. I onako ništa od njih. Ko je koristio takvog, nazovi prijatelja koji mrzi Krista? On ti nije prijatelj. Kaže William Blake, prirodni prijatelji su duhovni neprijatelji. To je velika istina. To je samo privid prijateljstva, dok ste si u istoj krađe ili u istom preljubu. Volimo te Isuse, koristite svaku priliku za duhovne razgovore i tako motivirajte da razmišljaju o tome. I onda ćete vršiti rad za kojeg sam vas zaposlio kao radnike. To je rad i to je zaposlenje koje nam je on dao i zbog kojeg ćemo i odgovarati i zbog kojeg ćemo primiti plaću. Jučer smo govorili o plaći, pa nećemo toliko danas. I ja ću vas blagosloviti sad i u vječnosti, pa se idemo pomoliti i onda idemo na drugu objavu. Isto jako zanimljivo. Jedna nijansa predavanja, znanja koja će vam se svidjeti. Evo, Isuse, tebi na slavu. Ja molim za blagoslov na sve rečeno i na ono što slijedi.
Neka ovo sjeme života, riječ tvoje ljubavi, padne na plodno tlo naših duša u punom razumijevanju po Mateju 13.23, da bi donijelo istinski rod pravog obraćenja, predanja, života u svijetu po tvom primjeru, time svjedočenja za istinu, života služenja u ljubavi, što je jedini pravi život koji vodi k cilju očinskoj kući, gdje se nas pozvao, gdje se nam pripremio mjesto i pokazao put. Po Ivanu 14, stihovi 2-6, tebi na slavu, hvalu i čast, amen. Svezujem svakog zlog i nečistog duha koji utječe na bilo koga od vas ili one koji će slušati. Slama moć svim tim duhovima mraka, upravljačima onih koji su u mraku na ovom svijetu, koji ne vide svjetlo evanđelja, o slavnom evanđelju Boga živoga. I to po Efežanima 6.12 i drugim Korinčanima 4, stihovi 3-4. Svim tim duhovima tame ja zapovjedam, idete i ne vraćajte se tijekom cijele propovjedi, da svi oni koji su voljni, dobrog srca, koji žele biti marljivi vršitelji, ne samo ljeni slušatelji, na licu mjesta budu blagoslovljeni što ih hoće. Po prvim Solunjanima 2.13, sa toliko potrebnim svjetlom i snagom, bez kojih ne možemo uspješno završiti ovo zemaljsko hodočašće. Isuse, predivan si, volimo te, tebi na slavu, hvalu i čast, amen. Dakle, govorimo o neprocjenjivom blagu koje nam je svima ovdje na ovom svijetlu dano, ne samo za našu korist, nego i za neumoran rad u vinogradu, kroz što bi i bezbrojne duše preko nas trebale biti blagoslovljene, što i čini ovu misiju koju sam ja pokrenuo, podigao, utvrdio, hvala ti Isuse, raširio i koja blagosila toliko puno ljudi, uključujući vas. To i ova misija, ništa drugo. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Evo, ja bih pročitao najprije uvodni odlomak kao uvod, pa onda objavu iz te objave u knjižici, objava 1.7.9.7, dužnost razdjeljivanja božanskih otkrovenja. Znate što znači dužnost? Ti si nešto dužan. Mi smo nešto dužne. Dužnost razdjeljivanja božanskih od... Kako? Pa ne znam. Poveži se s Isusom, pa će ti dati blistavu ideju. Poveži se s Isusom, dat će ti blistavu ideju. Poveži se s Isusom u poslu, dat će ti blistavu ideju kako duplirati lovu. Onda će imati duplo više mogućnosti za blagosloviti ljudi. Ti trebaš biti zainteresiran za duplirat lovo, ne da bi si kupio veći auto, nego da bi mogao više blagosloviti ljudi. Nikad ti to nije palo na pamet. Meni je dosta, zašto? Za burek i za pizzu. I to je to. Dakle, dužnost razdjeljivanja božanskih otkrovenja. Neopisivo je, hvale vrijedno i preporučljivo širiti riječ Božju. To je prva rečenica, to je očeva riječ, to je sjeme koje želi posaditi na plodno tlo naše duše i sve što slijedi je da nas potakne, da to shvatimo i da se pokrenemo u tom smjeru preko čega su mnogi ljudi blagoslovljeni, a najviše mi. Najviše mi. Pazi, neopisivo je, hvale vrijedno i preporučljivo širiti riječ Božju. Točka. Dakle, prva rečenica je u stvari odvojena od objave. Ona je vrata u objavu. I onda ide objava o prvoj rečenici. Da bi prvu rečenicu primili u srce i da bi u našem životu donijela rod. A taj rod ili plod je zadnja rečenica objave. I tako je u svakoj Božjoj riječi ili objavi i u Svetom pismu i u našim objavama. Ono objašnjenje, ono što je ljute kao zalijevanje sjemena, da bi donijelo naravno stablo, pa onda lišće, cvijet i na kraju plod. I onda taj plod ima sjeme za daljnja stabla i tako da u nedogled. Ono što je ljudima dostavljeno kroz Božju milost, ovo je milost. Milost. Pazi, ne treba ostati isključivo vlasništvo pojedinca. Kao evo, ja sad imam i to je to, ko mali hrčak, ono, znaš da on stavi ga tu negdje, ono, znaš, nabije on one lješnjake gore i onda još negdje sakrije, znaš, ono. I tako vjernice, on ili ko pas, onako, ugrize, onda gleda i brže, bolje sakrije i to je to.
Ne, više ne zna ni on gdje je sakrio. Toliko, toliko je sakrio da više ne zna ni gdje je sakrio. Sakrio od sebe. Ono što je ljudima dostavljeno, unatoč tome što ja dajem čvrst okvir, sve što govorim je na blagoslov, to vam je jasno. Ono što slijede kako smo mi blagoslovni, to mi je nekako linija vodilja u ovom nastojanju ovaj put. Dakle, ovo je okvir i većina su van okvira, ali u ovom okviru je najveći blagoslov. I to je poruka. Ja želim da ste preblagoslovljeni. A ne možete biti preblagoslovljeni van ovoga, jer ovdje si preblagoslovljen. Ovdje, u ovome. To je to. Sve drugo su socijalni blagoslov. Ono što je ljudima dostavljeno kroz Božju milost ne treba ostati isključivo vlasništvo pojedinca, već treba biti predano dalje mnogim ljudima koji to trebaju za spasenje njihovih duša. Dobro, što ako ne marim? Pa nije me briga za spasenje njihovih duša, ili uopće nisam skužio poruku evanđelja ovdje na svijetu čiste istine. Uopće. Znači ono uopće. Čovječanstvo je u ozbiljnoj nevolji. Ono je toliko udaljeno od Boga da više čak ne prepoznaje njegovu volju i prolazi kroz zemaljski život u potpunom neznanju. Opet riječ znanje. Moj narod umire jer nema znanja. Hošeja 4.6. Čista istina je istinito znanje. Otud saznanje ili spoznaja o svrsi ljudskog života, jer ima svrhu, sukladno kojoj spoznaji ti možeš ispravno urediti svoj život da i ostvariš svrhu, inače ponovo propadaš u bezdan. I većina ljudi idu tom širokom stazom nazad u bezdan. I mi bi trebali biti specijalni policajci, presretači. Iju. Čovječanstvo je u ozbiljnoj nevolji. Ono je toliko udaljeno od Boga da više čak ne prepoznaje njegovu volju i prolazi kroz zemaljski život u potpunom neznanju. Međutim, ljudsko biće treba znati što Bog očekuje od ljudi i posljedično tome treba im biti prenesena informacija. Mi sami ne znamo što nam je začinio da postignemo cilj. Prepušteni sebi. Znate, ništa od nas. I u tu tamu on donosi svjetlo. I mi smo pozvani biti to svjetlo tame ovog svijeta. Ti nisi, tvoje stvarno određenje nije domaćica, nije ribar, nije maserka, nije kuhar, kuharica, nije turistički radnik, nije švelja, nije arhitekt, ti si sluga Kristova. Što Kristo očekuje od mene? Nemam pojma. Pa onda čiji si sluga? O, volimo te Isusa. Ljudska bi rasa, to isto koji čovječanstvo, bila uništena bez aktivne pomoći. Aktivna pomoć se može pronaći, ovo je završetak objave, mako sam sredinu, ali bih htio jedan dio, ovo mi se čini bitno, da razumijem koliko je to važno. Koliko nas on treba. On nas treba, to smo jučer objašnjali. Ja vas trebam. Ja ih ne mogu dotaknuti zbog slobodne volje. Ja vas trebam. Kako se zove to, nije me briga što me ti Isuse trebaš. Niti sam tvoj. Niti sam obraćen, niti me briga za ljude. Tako se to zove. Ja sam samo prirodan čovjek koji se greškom nazivam kršćanom. Jer kršćan je sluga Kristova. On služi gospodaru. To je Kyrios. Kad je Krist ušao u tvoj život, pa stari život. Pa. Ali tebi se to ne mili. E, to nešto govori o tvom kršćanstvu, a ide dan suda kad ćeš ti točno znaš što to govori. Ljudska bi rasa bila uništena bez aktivne pomoći, a aktivna se pomoć može pronaći jedinu riječi Božjoj. Volimo te Isuse, hvala ti Isuse, ali trenutno je sve odbačeno od strane ljudi ako ih opominje da se prisjete Boga ili ako su podučeni o Bogu na uobičajeni tradicionalan način.
To znači, vidite kako su religiozni ljudi zainteresirani za Krista. Oni obavljaju stvari i nastavljaju služiti đavlu i opet idu stazom koja vodi u propast. To su ljudi, tradicionalni nevjernici, religiozne mrtve duše. Pazi, i oni, to je zašto Bog daje opet svoju riječ ljudima, da im pomogne. On im dobavlja objašnjenje u svezi njihove svrhe i njihovog zadatka. I mi imamo to znanje i on očekuje od nas da ih mi presretnemo i skrenemo pažnju. E sad stane i promotri sebe. Dobro, ako bi ja, obično objašnjenje, ako bi ja to rekao tom i tom čovjeku, on bi to i to. Dobro, što ti je važnije da ti Krist kaže bravo, vjerni i predani slugo, ili da ti čovjek kaže da si lud? Pa to se moraš sam sa sobom dogovoriti. Ti se moraš sam, što ti je bitnije, mišljenje Krista ili mišljenje čovjeka? S kim ti je draže ostati u dobrim odnosima, s Kristom ili sa susjedom? Kaže Pavle, tako bi se trebali mi ponašati, jer ja ovo govorim da ugodim ljudima ili Bogu. Pa kad bih htio ugoditi ljudima, ne bio Kristov sluga. Galačanima 1:10. Dakle, on im želi približiti, on im se želi približiti kroz njegovu riječ, on ih želi upoznati sa svime što je vezano za njihov uspon do Boga. Pazi, Otac želi. I voljni ljudi će pomoći razdjeljivati božanski dar. Oni će marljivo stremet učiniti božanske objave ili otkrovenja pristupačnima ljudskoj rasi. Kao Božji revnosni sluge, oni će uvijek i zauvijek činiti njegovu aktivnost poznatom. Oni će dopustiti njihovim bližnjim ljudskim bićima sudjelovati u izvrsnom daru milosti. Mi ovo moramo ocijeniti kao najvrijedniji dar. I onda tako dijeli dalje, da oni isto sudjeli onome što je nas preblagoslovilo. Ja čisto sumnjam da te preblagoslovilo ako ne dijeliš. A nije te preblagoslovilo zbog onog što ćemo sad opet kroz objavu koja sedi naglasit, kao i onog dana, da je razdjeljivanje obavezno ako ćemo dalje darove primiti i ako ćemo pravo primiti to što nam je do sada. I oni moraju revno sudjelovati u izvrsnom daru milosti, tako da dopušta u njihovim bližnjim ljudima da u tome sudjeluju. Tako da će božanska riječ biti prihvaćena među ljudima, da će osnažiti njihovu vjeru i motivirati ih da učine što god je potrebno, evo ga, kako bi živjeli na Bogu ugodan način. Kad čovjek ne živi, tvoj prijatelj, roditelj, cura, sin, zaposlenik, direktor, kad ne živi na Bogu ugodana, čekaj, ti bi na ovom svijetlu trebao znati da ako on služi đavlu, da ide u pakao i ti mu nemaš potrebe ništa reći. A to nije volja Božja za tebe u Kristu Isusu, ali tako? Ti si za njeko evanđelje. Ti se stidiš evanđelja pred preljubničkim pokvarenim naraštajem sebi na štetu. Je li tako? I kaže na kraju, jedino kad čovjek ima znanje o Božoj volji, ga se može držati odgovornim ako on ne živi u skladu s njima. Znači, mi smo dužni to proglasiti. Dobro, uglavnom, glavna objava. Bar dijelove. Volimo te, Isuse. Hvala ti, Isuse. Objave 3.3.9.0, ona inače u ovoj objavi u knjižici, koju smo sad djelomično pročitali, kaže predavat dalje duhovno znanje je obaveza. Obaveza, znači imaš obavezu. Neprestano ste podučavani povećati vaše znanje i snaga vam je također neprestano dostavljana, koju trebate također koristiti za duhovni rad. Kad bi mi tu snagu koju primamo na bogoslužjima ili čitanjem riječi koristili za duhovni rad, mi bi brzo umnožili snagu i brzo bi prestali pušiti, brzo bi nam dodali čokoladu, brzo bi nam dodali pimpek, brzo bi izgubili interes za svijet, brzo nam ne bi više bile zanimljive serije, brzo bi prestali pričati gluposti preko Facebooka i ostali društveni mreži, da bi bili ovako bam, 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 tri dana, bam, gotovo. Bez borbe. Bez borbe.
Prema tome trebate iskoristiti ovu snagu time što ćete razdjeljivati što vam je dostavljeno kroz duhovnu poduku. Evo, ja sam nešto primio kao objavu, stavio sam u mailu danas i prije neki dan, jer se to meni čini jako, ono je baš ono jako važno, ono baš, još kad vam objasnim fakat što sam primio, to samo površinu, vidit ćete koliko je važno. I ja sad ono, sad gorim od toga, i ja sad to kad sam dao dalje, ja sam bio na licu mjesta blagoslov. Na licu mjesta. To je za spas ono ljudi kad to shvate. I to je samo jedna mala crtica u jednom području života, ali ovo su važne stvari isto. Samo počne misliti za tome, samo se zaputi u tom sjelu, primit ćeš snagu, primit ćeš prosvjetljenje, primit ćeš milost, primit ćeš blagost, on će te pogurati, otvorit će ti se nove mogućnosti. Samo budi voljan, razumi potrebu i da on želi namiriti kroz tebe, samo razumi potrebu. Pa tako u tvom okruženju. Ja sam već ranije na razini regije, sad se to već izljeva preko regije, se prevodi na druge jezike, ali sam ja krenuo s jednom osobom. Ja to stalno govorim. Ja sam krenuo pisati jednoj osobi. Godinama. Jedna. A ta jedna u tvom okruženju, a ti... moraš još malo u sobicu. Ja sam bio stalno u sobici, ali sam imao vremena za tu jednu. Ja kad bi izašao iz sobice, onda sam mislio na tu jednu osobu. O, volim te Isuse. Dakle, duhovna snaga, u riječi je snaga, a riječi koje vam govorim su duh i život, Ivan 6.63, bar to citiramo 1000 puta. I Ivan 1, stihovi 1 i 4, kaže, u početku bijaše riječ, i riječ bijaše u Boga, i Bog bijaše riječ. I ta riječ, pazi, i u toj riječi bijaše život, i taj život bijaše svjetlo ljudima. I sad ti imaš tu riječ. Božanski potencijal. Nađi si razlog, nađi svoje razloge, moraš ih ti naći. Nađi svoje razloge da to ne predeš dalje, da ne umnažeš tu snagu. Ona se ne umnaža samo da znaš, nego kad dijeliš u ljubavi. O tome ova objava, prevažna, isti zakon, dajte da će vam se. Isti zakon, ovo je u ovoj knjižici, a ovo je u ovoj 35. Duhovna snaga nikad ne bi trebala počivati, to jest čovjek sa snagom na njegovom raspolaganju ne bi nikad trebao ostati neaktivan. Pazi, i time bi duhovna snaga trebala također neprestano biti korištena, slušaj ovo, ili će biti oduzeta od čovjeka koji ostavlja ležat neiskorišten. To je zakon o kojem stalno čitamo. Među ostalim, to je poredba o talentima. Nešto niže, dakle, imamo koze ovce, nešto niže, Matej 25, stihovi 14 do 30 su talenti. Dao je svakome koliko su mogli primiti. Ne koliko on htio, on bi dao svima sve. Koliko su mogli primiti, koliki je bio kapacitet, ispuni ga do kraja. Ali svatko je mogao s time raditi, jer nitko nije bio da ništa nije primio. I koji su radili, su množili, primili su više, a jedan je zakopao i ostao bez svega. I to je slika valjana za ovu našu situaciju, nije li tako? Zakon je da ćemo izgubiti to što mislimo da imamo, jer nemamo dok nam je u razumu. Imamo kad živimo i kad to postane dio nas. Dakle, ovo je važna misla, ovo je jedna od važnijih misli koju sam htio prenijeti. Duhovna snaga nikad ne bi trebala počivati, to jest čovjek sa snagom na njegovom raspolaganju ne bi nikad trebao ostati neaktivan i time bi duhovna snaga trebala također neprestano biti korištena ili će biti oduzeta od čovjeka koji ostavlja ležat neiskorišten. Ja pišem dnevne mailove od 2009. ja mislim, svaki dan. Znate koliko to mene blagoslovi? Ja sam najviše blagoslovan, valjda. Iako ja molim da su blagoslovni svi koji čitaju. Pomolim se prije, molim se da budu blagoslovni. Ima 1000 ljudi na mail listi. I... ali ja preblagoslovim. Ja preblagoslovim. Jeste uhvatili ovo? Počni davati. Ja dajem na sve strane. Što? Najvažnije. Daj najprije sebe, to je najvažnije meni, i onda ovo što je najvažnije njemu i vama.
Nađi načina. Budi odvažan. Jeste uhvatili ovo? Volimo te Isusa. Jeste uhvatili ovo? No, baš bitno. Duhovni rad je, međutim, sve što doprinosi saznanju druge osobe. Vi znate da je Isus došao svjedočiti za istinu i da ta istina oslobađa. Jel' tako? I pozvani smo da ga slijedimo. I mi na taj način, naš neki valjda misle da se djela đavola razaraju samo silom. Ne, razaraju se istinom prije svega. Što je Isus? Isus je došao razoriti djela đavola. Što je prvo činio? Naučavao. Što je naučavao? Pa sigurno nije neistina. Istina oslobađa, nije li tako? Ivan 8, stihove 31, 32. To je broj jedan način kako uništavaš djela đavola. Broj jedan. Broj jedan. Broj jedan. A ona nas je pozvao da ga slijedimo. Duhovni rad je, međutim, sve što doprinosi saznanju druge osobe. Svejedno je na koji je način, na koji mu je način ovo znanje dodijeljeno. Jedino činjenica da ono jeste dodijeljeno je važno. U kojem god obliku, budi kreativan, kaže objava. Drži seminar, drži webinar, ne drži seminar. Pozovi na kućnu grupu, otvori WhatsApp grupu. Što ja znam ono, kreni bilo kako, ispravi se, budi voljan. Bilo što napravi, pa se ispravi, pa se nadopuni, pa se izgradi, pa se promijeni, pa iz početka. Nemoj samo biti pasivan. Dano ti je najveće blago koje, od kojeg nećeš imati nikakve koriste ako ga ne širiš dalje. Pa nije li to tragedija? Zamisli, ima si prilike biti najbogatiji čovjek na svijetu, kasnije u vječnosti, a ti ćeš ući u vječnost kao siromah, vlastitom krivnjom, jer nisi ništa napravio. Je li imaš neko okruženje? Ako imaš, imaš automatski polje djelovanja. Odmah. O, volimo te Isusa. Svejedno je na koji način mu ovo znanje dodijeljeno. Jedino činjenica da ono jeste dodijeljeno je važna. I ovaj zadatak je dan vama koji od Boga primate duhovno znanje, ili direktno, to bi bila Berta Dude, ili kroz njegove instrumente, to bi bili mi. Jeste uhvatili? Nema izgovora. Zašto? Jer svejedno je kako si znanje primio, sad ga imaš. Znači, jesi ga primio direktno, ili si ga primio indirektno, ili si ga primio kroz tri različita kanala, nebitno je jednom kad ga imaš. Od trenutka kad si ga primio, imaš odgovornost i obavezu. I pozvat će te na obraću. Što si s time napravio? Dakle, svatko, ovo je podcrtano u knjižnici, ta knjižnica koji neke ove ranije imaju podcrtane stvari za koje sam ja, ove nove nemaju, za koje sam ja mislio da je iznimno važno, pa sam ja naglasio što je meni važno. Pazi. Svatko kome je ponuđeno duhovno znanje, tko ga prihvaća i nakon što je o njemu promislio, prihvatio ga kao njegovo duhovno vlasništvo, što ste vi, će jedino izvući korist od njega ako ga predaje dalje s ljubavlju. Dakle, većina dođu do ova prva tri i onda zakažu ovome glavnome. Idu godine i oni ne rastu. Ajmo iz početka. Svatko kome je ponuđeno duhovno znanje, dakle, to ste vi sigurno, tko ga prihvaća, to ste vi sigurno, i nakon što je o njemu promislio, prihvati ga kao njegovo duhovno vlasništvo. Dakle, ja sam da se to čistim, to ste vi sigurno. E, ali za ovo dalje ne znam. Će jedino izvući koristi od njega ako ga predaje dalje s ljubavlju. Kome? Pa okolini. Što ako to ne napravi? Iako ga je čuo, iako je promislio, iako se složio s njime, nema od njega koristi. E, ja želim da budete blagoslovljeni, ja želim da izvučete korist. A ovo je način i ovo je naša misija. Jeste uhvatili ovo? Jer jednom, pazi, baš bitno, slušaj, dajte cijelo objašnjenje gdje je propust. Jer jednom kad mu je ono postalo vrijedno,
on će ga također dijeliti sa njegovim bližim ljudskim bićem. Drugim riječima, nemojš ti šutiti o tom. Jer jednom kad mu je ono to znanje postalo vrijedno, znate što neki proizvod čini više vrijednim? Pa zakon ponude i potražnje. Ovo je toliko vrijedno koliko ovoga nema na tržištu. Ovo je toliko vrijedno koliko je narod obmanut. Nije li tako? Jer jednom kad mu je ono postalo vrijedno, on će ga također dijeliti sa njegovim bližnjim ljudskim bićem. Pazi, pazi. Inače, dakle ako to ne čini, govori vama. Inače je i dalje zahvaćen snažnom sebičnom ljubavlju. I blagoslov Božje milosti će se od strane njega jedva osjetiti. I to bi bili ljudi koji kroz godine ostaju relativno nepromijenjeni. Stalno su u istom stanju. Stalno u istim problema. Stalno su pred istom preprekom. Zašto? Sve ti piše. Ajmo iz početka. Svatko kome je ponuđeno, ko volimo te isu. Nećemo cijelu objavu dosta, ali samo ovaj odlomak, jer sam dokazao sam slučaj, samo evo da dovršim ovaj misao krasna, zbog ovog vam čitam. Svatko, tu možeš staviti svoje ime i prezime, evo ja jesam svoje. Svatko kome je ponuđeno duhovno znanje, tko ga prihvaća i nakon što je o njemu promislio, prihvati ga kao njegovo duhovno vlasništvo. Što to znači? Da, pa stvarno nema vječnog prokletstva. Dobro, što je s njima koji to vjeruje? Ti uopće stavi razmislio što to znači za njih? To znači da ih je strah od Boga, da nemaju oca. Da su, što s njima? Će jedino, ovo otac govori, će jedino izvuć korist od njega ako ga predaje dalje s ljubavlju. Jer jednom kad mu je ono postalo vrijedno, to znanje, on će ga također dijeliti sa njegovim bližnjim ljudskim bićem. Ja vam uvijek govorim, nije beznačajno, kad bi stali razmislili, da je knjižica broj 1 o Mariji. To nije beznačajno. Nije beznačajno. Zašto bi ja, jer to nije moja tema. Mislim, vama je jasno da meni, vama je jasno da uopće ne mislim o Mariji, vama to jasno. Dakle, ja uopće ne mislim o njoj, ja nisam uopće negativan prema njoj, ja nisam uopće nasekiran ičime. To je jedino iz ljubavi prema obmanutima koji su svezane i propuštaju u najboljem slučaju najveće blagoslove, a u najgorem propadaju. Jer to je duh Antikrista i najveće idolopoklonstvo. Idolopoklonstvo najveće razine. Nije slučajno da je prva knjižica Marija, nije slučajno da je druga o svecima. Samo nešto malo bolje od najgoreg. Jeste uhvatili ovo? Zašto bi ja baš to napravio? Pa zbog ljubavi. Jer da sam mislio što će misliti, hoće me napast, hoće me osuditi, hoće me zatvoriti, ja nikad ne bi. Ja bi napravio prvu knjižicu, knjižicu ljubavi. I to ne ovo da nema šanse da bi bila prva o ljubavi, što je knjižica broj 7, evanđelj, nema šanse da bi bilo davanje, pa to bi bila zadnja. Neka romantika, bila bi ova, znaš, kao dvojka evanđelj, ljubavi dvojka. Bog je ljubavi, ono, svih nas ljubi, hipi novog doba i to bi takve bila knjižice. Radi da bi sam ja htio svima ugoditi. Ali ako čovjek to ne čini, razlog je da je i dalje zahvaćen snažnom sebičnom ljubavlju. I kao posljedica, blagoslov Božje milosti će se od strane njega jedva osjetiti. To znači malo ili nikako. Duhovno znanje ne bi nikad smjelo ležati neposijano ako čovjek ne želi riskirati da mu ono bude u potpunosti oduzeto. Sad, mislim, vi razumijete da imamo samo dvije opcije.
ili ćeš ga davati dalje umnožiti, ili ćeš ga zadržati za sebe kao izgubiti. Ja želim da ste vi blagoslovljeni. Ovo je meni dalo sve, i to po zakonu iz Mateja 6.33. To je zakon. Sve, sve ostalo. Ili ima ovdje neko ko ne želi da mu se sve ostalo nadoda? Evo, ja želim, volimo te Isuse, ja jesam, a bit ću još bolje. Dakle, duhovno znanje, ovo isto ko ona objava koju smo imali, znate. Sjećate se ona objava, prvo predavanje u seriji, a drugo bogoslužje. Dakle, i iz ove naše knjižnice, reću točno koja je objava. Ovo je sve kao paket. Objava bi bila 2.8.4.2. Razdjeljivanje primljenog duhovnog dobra je uvjet da bi primili dalje. Dakle, pazite. Duhovno znanje nikad ne bi smjelo ležat neposijano ako čovjek ne želi riskirati. Tad riskiraš da mu ono, a to je kao najveći dar milosti kojeg ćeš ikad primiti, da mu ono bude u potpunosti oduzeto. Jer božanski je zakon, evo ga. Kad ja čujem riječ zakon, ja sam jednostavno sretan. To te oslobodi od svega, sebe, svih drugih. To znači da uvijek radi. To znači za svakog radi. To znači svugdje radi. To znači jednostavno se možeš osloniti na to. Jer Boži je zakon kako će onaj koji daje i primiti. Budući je nesebična ljubav spram bližnjega preduvjet da ljudsko biće može primiti. Stoga tek koliko daš drugome onoga što si primio, i s tom namjerom, toliko ti uđe u srce i pravo se primi. Jer božanski je zakon kako će onaj koji daje i primit, budući je nesebična ljubav spram bližnjega. Koja? Koja bi bila nesebična? Pa da ne držiš samo za sebe, da ti je stalo i do njegove duše i njegove potrebe. Jer je nesebična ljubav spram bližnjega preduvjet da ljudsko biće može primit. Duhovno stremeći kandidat treba obratit pažnju na njegove osjećaje. To jest, treba sebe sagledati što ga pokreće. Njegove će mu želje biti udovoljene, ali to ga također obavezuje da daje istinu onome koji ju poput njega želi znat. I to ga također obavezuje da dostavi istinu gdje god je zabluda, jer istina mora zamijeniti zabludu. Dakle, ne možeš hvalati Isusa, ne možeš vidi zabludu i ništa ne napraviti, to je grijeh. Dakle, moć činiti dobro, dostaviti istinu u zabludu, a ne učiniti, to je grijeh, po Jakovljevoj 4.17. I onda završetak svemu i vraćanje na početak. Ovo je u objavi podcrtano i podebljano. Ova se aktivnost nikad ne smije zanemariti od strane primatelja svjetla. On treba govoriti gdje god se prilika predstavi. On treba komunicirati verbalno i pismeno. To znači u osobnom kontaktu i pismeno. On treba, dakle, ne smije zanemariti, non stop treba biti aktivan. Di? Pa u svom okruženju, ako si kuharica tamo, pa to ti je kontakt s ljudima koji su potrebiti. On treba komunicirati verbalno i pismeno, on treba iskoristiti svaki dan i svaki sat. Pa pogledaj svoje dane i svoj sat. Koliko si samo kuharica, samo maserka, samo domaćica i s čim se baviš po cijeli dan. I misle ljudi koji stvarno ne znaju misliti, to je jedna vrsta opsjednuća isto, da je to kršćanstvo s kojim kriza dolja. Ne, nije. I toliki su ti blagoslovi, a to je otprilike jako mali. I to je mjera kojom si sam sebe izmjerio, jer to je zakon. Dakle, ovo je baš bitno, ovo je kao konačna... konačni cilj, poruka koju nam želi prenijeti, inicijativa za koju nas potiče.
rad za koji nas treba. Ova se aktivnost nikad ne smije zanemariti od strane primatelja svjetla. On treba govoriti gdje god prilika sebe predstavi, on treba komunicirati verbalno i pismeno, on treba iskoristiti svaki dan i svaki sat i tako vršiti rad kojeg je on sam ponudio, kojeg se on sam ponudio učiniti za Boga, i stalno postignuće će mu biti podareno. On sam će biti u stanju napredovati duhovno i također ljude koji su od strane njega duhovno obdareni. A ova opomena važi za sve vas koji ste bili okrijepljeni na izvoru vječnog života i crpite snagu i odvažnost iz božanske riječi. To je opomena ovca. Da ne gubimo vrijeme, da radimo u zaposlenju gdje nas je on pozvao i zaposlio, da preuzmemo ili ne odbacujemo odgovornost, da nam bude stalo do duša koje su opasnosti, koje propada, a to je većina naroda, i da smanjimo rizik gubitka ovog velikog dara milosti, a to će nam se dogoditi ako ga želimo u sebičnosti zadržati samo za sebe. I još jednom da ponovim, to je misija čiste istine. I biti dio ekipice nije moguće bez da si dio ove misije, jer je ekipica dio misije. To je moja ekipica. Jeste razumjeli? To je dio misije, a ovo je misija. I mi se zbog toga okupljamo jednim većim dijelom, i to nam je zadatak gdje se traži udružena snaga, pojačano djelovanje, veća osobna angažiranost, i hvala ti Isus. I svi mogući blagoslovi, ko što je bilo jučer riječi, pa ne bi ulazio sad u to, su s time povezane. Amen.